Možemo povući zanimljivu paralelu između bivšeg predsjednika Republike Hrvatske Stipe Mesića i gospodina Josipovića koji je već godinu i nešto dana predsjednik. Da, da. Vi dovodite, ne želite o imenima, ali... Dovodite me u direktno imenima. Pa ja to je odnos Hrvatske prema Bosni i Hercegovini. Ja moram priznati da ona politika koju je gospodin Mesić vodio, on dobro je to zna kad smo zajedno razgovarali. To je bio naš zadnji razgovor kad sam ja rekao, predsjedniče, nemojte nas braniti tako da nas glava boli. I od tad više nije sa mnom razgovarao. A gospodin Josipović je pokazao sasma jedan drugi stav. Prvo, to ne znači da su svi njegovi potezi za hvalospjeve, ali mu se mora priznati prvo ovo. On zna da Hrvati iz Bosne i Hercegovine izglasovali za njega, on je došao među nas. To je jedna veličina, to treba priznati. Drugo, on itekako je poslušao stavove Svete Stolice koja je ukazala da moraju voditi brigu da pritisak prave kako mu se jednaka prava ovdje ostvarila. Jer Sveta Stolica računa ako ovdje nema Hrvata, nema katolika. I zato je stalo da katolička crkva opstane ovdje. I zato je bio i kontakt i sa gospodinom predsjednicom vlade, gospodinom Kosovcom, da, i sa predsjednikom države, gospodinom Josipovićem, i oboje su ozbiljno prihvatili sugestiju Svete Stolice. Pa evo na koncu njih su oboje potpisali onu već uvijenu izjavu koja se traži da Hrvate predstavljaju ljudi sa izbornim legitimitetom, je li tako? To je tako, mislim, ako drže do onog Dejtona... I oprostite, odmah nakon te izjave od vrlo omiljenog čovjeka u Sarajevu u dobrom dijelu vodećih medija postao je poprilično omražen. Pa znate, to vam je tako. Ako ćete reći istinu, a ne pušete u isti rog, onda ne valjate. Ali Stipe se svako malo slika sada. Čini mi se više ga sad ima nego prije. Dobro, to je jedan uzdužno poštovanje svih tih političara, a ne znači da su njihovi stavovi uvijek na ostvarenje dobra ovdje. Tu moramo biti vrlo realni. Ali uvijek ima oni koji se simpatijama gledaju da ih podrže. Tako da tu su one suradnje pojedinih sa politikama koje im idu u prilog. Pa evo, dogodile su se zanimljive stvari posljednjih par mjeseci u Republici Hrvatskoj. Ako ovih 10 godina dok je Mesić bio predsjednik, Hrvati nisu osjećali baš nikakvu potporu s njegove strane, da pače čovjek nije nikad došao tamo gdje su Hrvati u većini na prostoru ove države, ali je na sajam šljiva u Gradašcu bio jedno 5-6 puta čovjek. I to istina, makar ovako malo iskarikirano zvuči. Imate s druge strane gospodina Josipovića, gospođu Kosor koji su potpisali izjavu, to svjedoči o jednom principijelnom angažmanu Republike Hrvatske koji odmah ocjenje miješanjem u unutarnje, opet iz dijela Sarajevske čašije. Pa imate zanimljiv i gospođu Vesnu Pusić koja je bila heroj tih istih medija do jučer u Sarajevu i ona je kazala da Hrvati imaju pravo pa čak i razgovarati o federalizaciji države ako je to jedno od mogućih rješenja. Da, mislim da ovo su takve optužbe koje zapravo zaboravljaju da ovakva Bosna i Hercegovina je nastala potpisnicama u Daytonu i ne mogu oni prati ruke kogod je bio tamo što je ovakva Bosna i Hercegovina. I zato vikati, a kako to da nisu se ljutili kad je netko imao pretenzije iz Turske na Bosnu i Hercegovinu, tad nisu miješanje u Bosnu i Hercegovinu. Tako da zapravo te nekorektnosti trebalo bi uzeti na čelo. Ono što ne želim da mi drugi čini, neću ni ja drugome. A opet se vraćamo na poziciju jačeg, koja je prevedena poziciju... Pravo ovdje radi se jačem, ovdje se radi o brojnijemu i radi se o tome koji ima medije u rukama. Onda preko ti medije gradi javno mnijenje. Evo dakle, i predsjednik Josipović i premijerka Kosar su se založili u izjavi da Hrvate predstavljaju one koji su dobili izborni legitimitet. Evo, razvoj događaja ne ide u tom smjeru. A što činiti? Pa, nema recepta. Sad će trebati sigurno... Kažem se da je to jako loša poruka i Hrvatima i svijetu i zatim ne, se ne treba recepta, pomiriti. Ali ima jedan modus kojega ne bih htio preko medija sugerirati. Da.
Mislim da to može se napraviti i te kako se može poslati jedna pozitivna poruka ljudima, Hrvatima u Bosni i Hercegovini, da ne klonu duhom, da ne budu obeshrabljeni, da možemo i te kako nešto pozitivno učiniti. Samo ne smijemo dozvoliti da netko to izmanipulira. Da se ne bi dogodilo možda za 4 godine da ljudi ne iziđu u izbore uopće, računajući da je to sa potpuno bespredmetno. Ne, mislim da to ne bi se smjelo tako depresivno. Mislim da ovi s druge strane računaju na to. Ne, mislim da to ne smije se dati da uživaju u tome. Dobro. Evo, gotovo smo na isteku večerašnje emisije. Puno smo tema dotaknuli. Dakle, knjiga vas čeka, cijenjeni gledatelji, pitanje je tu. Mogli smo porazgovarati možda i o nekim stvarima kojima ste vi osobno kao svećenik izložen. Evo vaš nastup, ja insistiram na malo više otvorenosti, shvaćajući kako imena ne možete i ne želite spominjati. Svaki vaš malo otvoreniji istup dočekan je na nož, pa čak ima pritužbi na vaše ponašanje i određenih svećeničkih krugova. Pa dobro, mislim, crkva je, koliko god misle da je samo hijerarhijska, ona je jako demokratična. U njoj se itekako poštuje sloboda savjesti. Samo što mi zaboravljamo, kada nešto kritiziramo, nikad ne smijemo osobu vrijeđati. E tu i svećenici koji put zaboravljaju. Oni imaju pravo kritizirati, argumentirano, a ne vrijeđajući. To se gotovo jezik mržnje može ići. To je istina. I to je vrlo opasno što koji puta ljudi bivaju izgubljeni u toj svojoj obsesiji, kada ih grabi neka obsesija, su oni proroci današnjih dana, izgube taj osjećaj, a pogotovo izgube evanđelski osjećaj. I onda zapravo kritika je normalna i ona je potrebna i u politici i u crkvi, ali argumentirana, a ne vrijeđanje osobe. I otvoreno bavljanje politikom nije poželjno u crkvi, je tako? Pa to nije moja pamet, to je pamet crkvenog zakona. Nakon istupa morat ću spomenuti ime fra Luke Markešića, koji je napravio opet nekakav udar i dalje je predsjednik jedne nekada hvale vrijedne organizacije. Danas se bojim da potpuno gubi smisao i značaj Hrvatskog narodnog vijeća. Vi ste nakon njegovih istupa proslijedili zapravo to mišljenje Vatikana da se svećenici ne smiju baviti otvoreno politikom. To je, to ne znači da ne možemo dati neke observacije u javnosti, ali ne možemo stati na jednu političku stranu. Kao crkva, ona mora biti otvorena svim vjernicima bez obzira koje stranke. Dotični svećenik kojeg sam spomenuo nije se baš tako ponašao. Točno. Međutim, mi moramo de facto za svakog vjernika biti otvoreni. A kad je u pitanju činjenice koje su nepravedne, to možemo ukazati. A ne možemo stati sad uz jednu stranku protiv druge, jer time je zapravo, jasno, onda moramo ukazati one nepravilnosti, ali ne možemo stati u stranku i reći sad navijamo za ovu stranku. Ja pretpostavljam da vama nije svejedna sudbina Hrvatskog narodnog vijeća koje je imalo kod utemeljenja i nekim godinama postojanja vrlo vrijednu ulogu. Međutim, ovo što se danas događa, razvodnilo je to do konca. Znate, ovdje ne bih htio sada, jer je govor o meni. Da. Zapravo, Hrvatsko narodno vijeće ima korijenje još u vrijeme rata, kada je gospodin Komšić iz HSS-a. Da, nije Željko, nego Ivo Komšić. Ivo. Kada je predsjednik Napretka i ja, još nekoliko ljudi, kad smo prvi odbor napravili, Hrvatski odbor, sad više ne znam naslova, kad smo mi započeli tu djelatnost, iz toga je niklo Hrvatsko narodno vijeće. Gdje smo zapravo htjeli okupiti Hrvate da izraze javno svoja razmišljanja i stavaju obranu našeg opstanka. I vjerujem da će, ako sada politički obojeno ne žele to priznati, jednog dana će itekako morati priznati što je značilo u tom momentu, a bila su to teške trenutci. Opća percepcija je danas da se pretvori ogranak SDP-a. Dobro, to sad ja moram reći da ne znam da li je SDP, jer mnogi koji su skloni i lijevoj struji se izdvojili. Da, ali dakle, na osnovu istupa fra Luke Markešića se stvara drugo. Taj dojem kod neupućenih. Kod nas je problem znati demokratički razmišljati, demokratički surađivati. Ipak smo mi skloni autoritarnome,
ako nije će biti svako. Dobro, spomenuli ste ljude koji lijevo razmišljaju, deklarirani socijaldemokrat profesor Mile Lašić je istupio, gospodin Ivan Lovrinović koji sigurno nije desničar također je istupio iz HNV-a, radi se o dvojici kapitalaca koje bi svatko kod sebe misli dobro želi zadržati. Pa ne znam da su to bili zaista ljudi od pera i ljudi od erudicije i zato sam ja se silno začudio zašto je došlo do takvog razilaženja. Evo, ne mogu puno govoriti o tome vijeću, ali sam se iznenadio da je došlo do... I ne samo to, već sam se iznenadio kojim su rječnikom počeli u javnosti govoriti i žao mi je da se išlo tako govoriti. Ne znam da li to izgradnja ili je zapravo obrana egoizma. Pa dobro, vi ste to sami na sebi osjetili od ljudi koje sam spomenuo. Ne. Na koncu smo emisije. Evo, zamolit ćemo režiju. Ovo su konačni rezultati vašeg glasovanja. Pitanje je bilo je li današnji položaj Hrvata u Bosni i Hercegovini najteži u posljednjih 15 godina. Vi ste kazali što ste kazali. Kardinal je rekao da se ne smijemo pomiriti s takvim stanjem i takvim razmišljanjem. Prije svega, evo, zamolit ću broj dobitnika ove lijepe knjige. Dakle, kardinal od vrh Bosne sa potpisom uzoritog kardinala Vinka Puljića. Čestitamo dobitniku. Knjigu možete preuzeti već sutra u prostorijama naše televizije, a ako niste iz Mostara, dostavit ćemo vam je na neki drugi način. Evo, zamolit ćemo i broj dobitnika dara Hypo banke, to je potrošačka kartica s pologom od 50 maraka. Evo, vidimo i tog dobitnika, dakle, čestitamo, zvaće vas iz marketing službe ove banke. A na samom koncu emisije probili smo termin minut dva, mogli smo mi pola sata uvijek zanimljivo s vama razgovarati, uzoriti. Evo, ja više imao bih pitanja, nemam vremena, imate dakako mogućnost za ono završno razmišljanje. Pa evo, hvala lijepo na ovoj mogućnosti. Nažalost, ja nisam sretan kad moram govoriti o politici. To nije moje područje. Ali ne možemo se izmaći od te konkretne situacije. I ono što bih posebno rekao ljudima, da ne klonu duhom u ovoj situaciji. Da na neki način ne budu zatrovani, nego moramo naći izlaz kako uspostaviti da ne bude samo interes za jedan dio Hrvata, nego za sve Hrvate u Bosni i Hercegovini. Posebno kada je u pitanju povratak, opstanak, stvaranje struktura u svim institucijama, tu moramo vrlo energičnije strategiju razviti i puno više uvezani biti. Na poseban način nemojmo sada trovati se blateći jedni druge i mrzeći jedni druge, nego iz svoga bitka, i ako smo vjernici, kao vjernici, a korizma je, red je da ova korizma donese da kroz naš pokore doživimo i Uskrs. Uzoriti, hvala vam lijepo za vaše vrijeme, za gostovanje u ovom izdanju emisije Dobar loš zao. Hvala i vama, cijenjeni gledatelji, što ste ovaj sat vremena, koju minutu preko toga proveli gledajući emisiju u kojoj je, kao i obično, nadbiskup vrh bosanski kardinal Vinko Puljić imao dosta toga za reći, a dosta toga se da iščitati ako umijete i želite shvatiti poruke koje se ponekad i ne mogu onako glasno i jasno kazati. Hvala vam lijepa, živjeli, laku noć, vidimo se sljedećeg četvrtka.